Predsjednik HDSSB-a kratko je prokomentirao smjenu zastupnika u Hrvatskom saboru. Samo je učinjeno ono što smo i najavljivali. I ja najavljivao u izbornoj noći, ali i sam Glavaš, kao i na konferenciji za novinare prije nekoliko dana, kazao je Dragan Vulin. Ništa spektakularno, dakle pokazali jednu dosljednost, a što se tiče izbora Josipa Salapića, jedan logičan slijed, dakle naš bivši saborski zastupnik, zastupnik s višegodišnjim iskustvom i zastupnik koji se snalazi u Hrvatskom saboru i koji će zasigurno činiti sve što bude mogao da štiti interese našeg zavičaja Slavonije i Baranje.